Isus nam je pokazao put vjera i spasenja i upravo zato Božić u ovom vremenu pandemije koronavirusa, mišljenja su ovdašnji župljani, ima poseban značaj za sve nas. Božić je nada i svjetlo za nas, Gospodin dolazi, uzdamo se u njega. Božić je danas jedno svjetlo u ovome mraku, jedno svjetlo na kraju tunela. Dolazak našega spasitelja koji nas je sve otkupio i koji je za nas se toliko ponizio da je postao jednim od nas. I kako su nam nadalje rekli župljani, pozvao nas da jedni drugima budemo bliži i primjer radosti i darivanja. Da se brinemo jedni za druge, da imamo razumijevanje jedni za druge, da ne zaboravimo da smo ipak po ovoj našoj vjeri braća i sestre. Pa evo, da se čuvamo u ovoj situaciji, da budemo sa obitelji najviše, da budemo sa svojima najbližima, da podijelimo radost sa susjedima. Mir svim ljudima, zdravlje, sloga, mir u duši. Za najradosniji kršćanski blagdan i u ovoj župi vjernici su se pripremali kroz vrijeme došašća. Rođenje Isusa Krista dočekali su, kako su istaknuli, kao najveći dar darovan ljudima od Boga. Znači nam puno toga. Da. Znači nam rođenje Kristovo, našeg otkupitelja, spasitelja našeg. Božić mi je najveći blagdan u mom životu. Pa najveće veselje kad se je obitelj na okupu. Ove godine smo bez toga, ali pomoću tehnologije opet smo svi zajedno. U župi mučeništva Svetog Ivana Krstitelja prema važećim epidemiološkim mjerama održane su dvije mise polnoćke. Obje su služene na vanjskom oltarnom prostoru. Obraćajući se vjernicima na početku propovjedi, velečasni Robert Jugović prisjetio se da je došašće započelo u strahu i grču s pitanjem hoćemo li moći slaviti Božić. I evo nas, dočekali smo, istaknuo je, ali ne bez odgovornosti. Bog prilazi čovjeku i objavljuje svoju nakanu i od čovjeka želi doživjeti razumijevanje i dobronamjerno prihvaćanje, nastavio je. Ako želimo slaviti tajstvo Božića, onda moramo poći od te bitne činjenice da Bog nije želio biti negdje daleko, nego meni blizak. I dok se poistovjećujemo s osobama kojima se Bog objavljuje, najbitnije je jesam li u štalici svog života pripravio mjesto za rođenje Boga, poručio je vjernicima njihov župnik i pojasnio. Božićno tajstvo i ova sveta noć poziva nas da tu štalicu našega života oplemenimo Božjom toplinom i njegovim pohođenjem. I dok smo u brizi da upravo zaraza ove pandemije ne zahvati naše živote, naše obitelji, nemojte bježati od Boga, od njegove zaraze. Propovjed je velečasni Jugović završio riječima pape Ivana Pavla II. Oko čije kipa se uvijek okuplja ova zajednica kada se slave mise na vanjskom oltaru. Kaže papa nama Hrvatima, budite narod nade, budite narod koji moli, budite narod koji vjeruje u riječ koju nam je dao Bog i koja se ostvarila u rođenju Isusa Krista. Dragi Hrvati, uvijek gledajte naprijed.